biti hafiza i zašto bi to voljela? Ja bi voljela biti hafiza, mogla bi raditi druge poslove, ali biti hafiza je neopisiv osjećaj. Lijepo je raditi druge poslove, ali također bi voljela učiti Kur'an. Učenje Kur'ana je nešto prelijepo. Također čuti glas druge osobe dok uči Kur'an je još ljepši. Jako bih voljela da naučim Kur'an, da postanem hafiza. Kur'an bih voljela naučiti radi Allaha dželešanuhu i da ostvarim svoj cilj. Hvala. Ja sam Mila Omarović, pohađam 8. razred, 8. razred škole na Počulci. Ja sam Mila Omarović.